Službena crkva u Mostaru kao i župni ured u Međugorju bili su bez komentara, no zato nam je spremno o doživljenom svjedočila vidjelica Marija. Za vidjelicu Mariju nije bilo iznenađenje što se Gospa pojavila s Isusom u naručju. Takav prizor vidjela bi tvrdi svaki put na Božić. Ovaj put Gospa nije dala poruku, nego mali Isus iz naruča Gospa ispravio se i počeo govoriti ko mala beba. Sa jednim glasom koji je tako jak, tako otvoren, tako jednostavno da sam ja postala šokirana. Čak dan poslije nisam zaspala. Marija sa suprugom i četvoricom sinova živi u Milanu. U Međugorju su svaki put za blagdane. Božićno viđenje smatra Božjim darom. Mali Isus je rekao, ja sam vaš mir. I onda je ostao u tišini i rekao, živite moje zapovjedi. U Međugorju o božićnim blagdanima nema gužve. Pristigli hodočasnici posvećeni su stoga traženju duhovnog mira. Uvijek se iznova zna Gospi okrenuti, tražiti on pomoć, a ona to zna lijepo udjeliti. I zato je on hvala. Ovo je povratak sebi u najboljem smislu. Taj povratak nije brz, on je možda i prespor, ali na toj stazi na kojoj se vraćam dobro, ja vidim svjetlo, pogotovo ovo božićno vrijeme. Vidjelica Marija vjeruje da će novo svjedočanstvo biti od pomoći i komisiji koja istražuje međugorski fenomen. Za komisiju i za sve ostalo sigurno bit će jedan veliki, još veći poticaj. Ovo ukazanje. Ja se nadam na dobro. Novo svjedočanstvo iz Međugorja već je putem medija obišlo svijet. Službena crkva još se nije očitovala.